projekta planira se zapošljavanje koje će se odvijati postupno i obuhvati će 129 zaposlenika u prvom razdoblju rada, a taj će broj rasti do 562 zaposlenika. Lokacija realizacije projekta je grad Zagreb, a ukupna vrijednost troškova projekta procijenjena kroz materijalna i nematerijalna imovinska pitanja iznosi 76.855.558,96 € s porezom na dodanu vrijednost. U siječnju ove godine sklopljen je sporazum o pripremi i provedbi strateškog projekta između investitora i ministra gospodarstva i održivog razvoja. Sporazum stupa na snagu danom stupanja na odluku Vlade RH o proglašenju projekta strateškim investicijskim projektom, te shodno tome predlažemo Vladi donošenje predmetne odluke. Hvala. Hvala vam lijepa. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Zahvaljujem.